one strane šora, odma iza pruge, stoji kuća stara, starija od tuge. I ko da vidim nekog, da mi maše strijema, al znam tamo nikog, već odavno nema. Svi mi kažu prodaj, znaš da trune samo, ako ti ne prodaš, srušit će se samo. A možda i prodam, al ne istog trena, raspitat se mora, kakva je sad cijena. Moram vidit pošto li su snovi ovih dana, koliko vrijedi duša kad je na njoj rana, koliko košta onaj miris loze pokraj grijema, a koliko starost kad uspomena nema. Pošto li je pod rum i pijana jutra, nek mi neko izračuna, sve ću prodat sutra. Srce krivo što je zapamtilo sve djetinstvo moje u toj srkući skrilo. Ne smeta mu koro ni trava visoka, već mu smeta što ga selo gleda ispod oka. Moram pitat selo, možda oni znaju, kakve li su cijene tu mome kraju, koliko vrijedi pod bagremom starim vladovina, da li je skuplje ako mi je to sve djedovina. Moram vidit pošto li su snovi ovih dana, koliko vrijedi duša kad je na njoj rana, koliko košta onaj miris loze pokraj grijema, a koliko starost kad uspomena nema. Pošto li je pod rum i pijana jutra, nek mi neko izračuna, sve ću prodat sutra. Ma nek mi neko izračuna, sve ću prodat sutra. Za tamburaše oni su večeras u centru pažnje. Svestrana Antonija Šola i proslavljeni dramski umjetnik Goran Grgić. Kao Osječanin znam koliko je čvrsta ljubav slavonske ravnice i tamburice. Nedavno su mnogi moji kolege glumci i mnogi moji kolege glazbenici raznim akcijama pomagali su skupljati najpotrebnije najugroženijima poplavama u Slavoniji. Naša i vaša pomoć potrebna je i dalje. Večeras smo Antonije i ja ovdje da nas sve skupa podsjetimo da i dalje činimo dobra djela i da nadalje pomažemo najugroženijima u Slavoniji. Hvala vam. Za najbolji album tamburaške glazbe nominirani su Slavonija,
Iz Požege s ljubavlju, koncert, izvođači Stjepan Iršek Štef i Gentlemani, glazbeni producenti Željko Nikolin i Miroslav Škoro, nakladnik Kampus. Najbolji hrvatski tamburaši, 25 godina, izvođač Najbolji hrvatski tamburaši, glazbeni producenti Denis Špegelj i Stanko Šarić, nakladnik Mirna Arija. Mora vidit pošto li su. Sve ću prodat sutra. Izvođač Stanko Šarić, glazbeni producent Stanko Šarić, nakladnik Mirna Arija. Koliko došla onaj miris loze pokraj tijema. A Porina dobiva Najbolji hrvatski tamburaši. 25. godišnjicu postojanja obilježili su uspješnim albumom 25 godina. Toliko uspješnim da večeras triumfira u kategoriji Najbolji album tamburaške glazbe. Najbolji hrvatski tamburaši. Pjesmom vas pozdravljao i možda nekom dušu divuo. Dakle, evo, nismo se previše nadali, ali ipak veliko hvala kolegama koji su glasovali za nas. To je priznanje za naših 30 godina rada i zaista smo sretni zbog toga. Hvala svima koji su nam pomogli organizirati taj koncert koji je na ovom našem albumu. Hvala našoj publici koja nas vjerno prati sve ove godine. Hvala našim obiteljima što podnose ono stalnu stranu našeg posla i pozdrav cijeloj Hrvatskoj, posebno našoj dragoj i napaćenoj i poplavljenoj Slavoniji i molim vas sve vas ovdje i sve koji nas gledaju i slušaju i dalje pomažimo, pomoć je zaista potrebna. Hvala vam.